Dragi prijatelji, Zadranke i Zadrani, i Dalmatinke i Dalmatinci iz drugih gradova koji su došli ovdje na ovaj časni i lijepi skup, gospodine Vučetiću, gospodine Letiniću, borci, preživjeli borci iz Drugog svjetskog rata, partizani i partizanke, malo vas je, ali ste još uvijek tu s nama. Danas pričamo o slobodi. Kako je to nadahnuto govorio predsjednik gradskog vijeća, međutim, sloboda nije zatečeno stanje. Ima jedna pjesma iz pop-rock kulture koja kaže: sloboda nije Božje sjeme pa da ti ga netko da po Bogu. Sloboda nije zahvalnica napisana abecednim redom. Sloboda je žena, uzmi je. Ali to je ilustrativna poslovica. Ona je u svojoj namjeri jasna, u svom sadržaju je malo izokrenuta jer nije dobar savjet. Dakle, kada se veliki tuku, mali ne idu pod stol. Pod stol idu pijarci i kukavice. Ali mali, ako su pametni, odmahnu se. Međutim, postoji i drugi pogled na svijet koji je itekako primjenjiv na herojski narod Dalmacije. Kada se veliki tuku i mali se tuku za svoje interese, za svoju egzistenciju, za svoju pravdu i za svoja prava, jer da nisu tako radili, da nisu tako razmišljali, ovoga ne bi bilo. Zadar je pripao Italiji na jedan prijevaran način nakon Prvog svjetskog rata i za razliku od Istre, koja je od vajkada, od uvijek bila naseljena i romanskim i slavenskim stanovništvom, u sličnom omjeru nešto više Slovena, Hrvata i Slovenaca, tako Zadar u stvari nikada, ni po kojoj osnovi, početkom 20. stoljeća nije trebao pripasti Italiji. Osnovana nakon pada Italije, u kojoj se borio i moj pokojni dida Ante, on je bio 910. godište, ti ljudi su bili u to vrijeme pesnica hrvatskog oružja, oružana sila. Narod bez toga je slab narod. Koliko god to zvučalo krezo, grubo, žestoko, da je narod bez oružja slab narod, to je istina. Taj narod i ta snaga, taj naoružani narod, ti partizani, hrvatski, dalmatinski partizani su zaslužni za najveće dobitke, za najslavnije trenutke novije hrvatske povijesti. To nije samo Zadar. Ta 19. dalmatinska divizija, kao dio 8. korpusa dalmatinskog, koji u sebi imao skoro 40.000 dobro naoružanih boraca, je bio ozbiljna vojna sila, po vatrenoj moći usporediv sa sličnim brigadama u sovjetskoj vojsci, usporediv, ne jednak. Netko odlučio da ću doći na kraju samo u Zadar. Jer sve ovo ranije je bilo slavno i veliko, ali to nije ono pravo oslobođenje Dalmacije. To je izgon Wehrmachta i Njemaca iz Dalmacije. Ovo je oslobođenje Dalmacije, jer Zadar 1941. godine nije bio dio naše zemlje, tadašnje zemlje, Kraljevine Jugoslavije, u kojoj su živjeli skoro svi Hrvati. 1945. on je to postao. I zato ovo smatram i završnim, ali i najvažnijim trenutkom, onom najvišom točkom te proslave, jer Zadar, ne Split, ne Dubrovnik koji su bili i bili bi u Hrvatskoj ovako i onako, Zadar je u Hrvatsku ušao, Zadar je obnovljen koliko je mogao biti obnovljen, koliko je mogao pomoć Krleža, dosta toga je srušeno i razneseno, ali grad ovdje ostaje. To je čak i miris i eter tih ljudi koji su danas već pokojni, i ujaca i stričeva, svih onih koji su bili pripadnici te narodne vojske. To je bila narodna vojska u istoj onoj mjeri koja je i ova naša vojska u zadnjem ratu bila narodna vojska. To je vojska koju je nosio narod. Bez naroda nema vojske. Dragi prijatelji, za kraj neću reći smrt fašizmu, sloboda narodu, jer to je danas malo grubo. Reći ću na tragu onog duha i jedinstva koje je vladalo u dalmatinskim brigadama, u 6. brigadi, u 19. diviziji, koja je bila sastavljena i od Srba i od Hrvata, naravno, koji su bili većina, koja je bila neka vrsta showrooma, izloga tadašnje političke korektnosti, a to je bilo bratstvo i jedinstvo, reći ću ne fašizmu, sloboda čovjeku. Živjeli.